Bok svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu se pripremamo za zaruke. Sad je već jutro i mi smo postavili stolove. Tu sam još odabirala stolnjake i gledala što mogu još napraviti da to izgleda malo bolje. Imali smo različite stolice, tako da smo ih iskombinirali da bude svaka druga ista. Također sam odlučila da će ovaj posebni stolnjak biti na slatkom stolu, dok sve ostale imamo iste. Ovaj stol sa strane sam predvidjela za piće dobrodošlice. Stavili smo zavjese posvuda i sad ćemo ih tu još zavezati za ovaj stup. Sad smo mama i ja išle po tortu. Ja sam ova slova zamislila malo drugačije, ali se o svemu ok ispalo. Ovo je prolaz odakle gosti dolaze. Tu sam postavila ove svijeće i Kinder čokoladice za djecu. Tu je ovaj stol za piće dobrodošlice i tu sam stavila ovaj veliki plakat kojeg sam izradila za zaručnikov rođendan i to sam baš slučajno uzela da moji roditelji to ponesu nama u Njemačku i super je poslužilo za zaruke. Ovdje ćemo natočiti pića prije nego što oni dođu, tako da onda sve bude spremno. Tu sam isto tako zapalila svijeće. Što se tiče salveta, ove salvete sam kupila u Pepku i stvarno su predivne. Napravila sam i slatki stol, ostali su mi buketi od obrane završnog rada, tako da su super poslužili. Ovdje imamo svijeću koju nam je izradila kuma za zaruke i stvarno se predivno uklopila, kao i ovi šampanjci i sokovi za djecu. Na ovoj roštilji smo postavili još čaše i svijeće i sve smo to naravno zapalili prije nego što su oni došli. Ja sam se otišla na brzinu spremit. Ovo je okrilica koju sam dobila na poklon od mame i tate za obranu završnog rada. Toliko je predivna i jako mi se lijepo uklopila u outfit koji sam zamislila za zaruke. Evo sad sam se konačno i obukla. Okrilica se stvarno predivno uklopila uz cijeli ovaj outfit. Za zaruke sam izabrala haljinicu iz Zare, ona je kao svilenkasta, međutim jako je nekvalitetna, tako da ako ste ju gledali svakako preskočite. Sad sam izašla van, upalila svijeće i popravila još neke sitnice. Kad je sad napokon sve spremno, jedva čekamo da dođu gosti. Dobila sam hrpu poklona za zaruke. Sad otvaram prvi poklon, u pitanju je nekakva kutijica iz Saksa. Uvijek se oduševim koliko oni to lijepo i slatko upakiraju. U pitanju je zlatna narukvica. Ja sam toliko oduševljena i presretna, toliko mi je lijepa, ide mi uz okrilicu i mislim da ću je svakako nositi na vjenčanju. Sve ovisi o vjenčanici koju izaberem, ali mi je toliko predivna, tako da ću je nositi svakako stalno. Također smo od poklona dobili posteljinu, grill, toster i peglu. Evo da odjavim video prije nego što odem skinut šminku. Bilo nam je predivno, jako smo se lijepo zabavili i ispričali. Dobili smo predivne poklone za naš budući stan. Dobila sam predivnu zlatnu narukvicu, stvarno sam jako presretna i zadovoljna. Uglavnom, selimo se u srijedu. I tu nam već blago počinje stres, ali o tome ćemo nešto u nekom od sljedećih videa. To bi bilo to za ovaj video, hvala vam što ste me gledali i vidimo se u sljedećem. Ćao!